Dobar dan i dobrodošli na jednu spikavnicu na temu učenja. Za početak voljela bih da se naša gošća nama predstavi. Ivona, možete li se ukratko predstaviti nam i reći nam nešto više o sebi i svojem profesionalnom razvoju? Zovem se Ivona Zelenika, socijalna sam pedagoginja. Zapravo sam u struci, jeli, od kad sam diplomirala sada već treću godinu. Do sada sam imala iskustvo rada u jednoj osnovnoj školi, u udruzi i sad sam nazad u drugoj osnovnoj školi. Tako da, evo, imat ću što šta za podijeliti na temu učenja s vama. Trenutno sam i edukantica psihoterapijske škole, tako da eto i sama se cjeloživotno obrazujem i učim, tako da se nadam da ćemo imati o čemu razgovarati. Svakako, mislim da možemo započeti od naravno samog početka vaše karijere. Na koji način ste ju započeli u socijalnoj pedagogiji i u obrazovanju? Kako je to izgledalo? Pa moram priznati da ovoga se baš tog trenutka nakon završetka svog formalnog obrazovanja zapravo mogu se prisjetiti tog osjećaja gdje ću sada, kako ću sada. Zapravo formalno obrazovanje je bilo sve na što sam navikla zapravo veću većinu svog života. Tako da zapravo moje prvo zaposlenje dogodilo se putem mjere pripravništva koje se financira zapravo iz sredstava Europskog socijalnog fonda i djelomično iz zapravo proračuna Republike. To je mjera koju sam zapravo dobila i preko Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i tako sam radila kao pripravnica u jednoj osnovnoj školi u Zagrebu. Tam je mjera bila uvelike korisna iz tog razloga što sam, osim što sam dobila zapravo tu nekakvu svoju prvu uvodnu godinu, tako da sam se imala s kakvim iskustvom javljati na neke daljnje natječaje. Zapravo sam imala i nekakav preduvjet za polaganje svog stručnog ispita koji je nekakav preduvjet rada u većini javnih djelatnosti, u obrazovanju posebno. Tako da, eto, to je nekako. Vratila bi se onda na priču o formalnom obrazovanju i možda voljela bih da u sklopu vašeg obrazovanja nam pričate malo više o tome koje aspekte smatrate da su ključne, kako da su bile u vašem procesu obrazovanja, kako općenito da mislite da su formalni aspekti formalnog obrazovanja koji su bitni za mlade. Da, što se tiče tog nekakvog i formalnijeg dijela obrazovanja, smatram da u ovim nekim ranijim fazama tu velike ulogu imaju i ti neki odrasli oko nas, dakle učitelji, razrednici, stručni suradnici pa i ravnatelji škola. Samo nekako primjećujem da mi svjetlo malo udara, malo ću se pomaknuti. Da, nekako to je taj moment stvaranja nekakvog identiteta, slike o sebi, upoznavanja sebe, nekako plivamo kroz to obrazovanje, tražimo nekakvo isto svoje mjesto pod suncem, tako ja to pamtim i kod sebe. Ono, nekako prirodno su mi išle te neke društveni predmeti, jezici, tako da sam imala i sreću što sam u nekim tim ranim godinama sebi odlučila što je za mene okej, što mi se nekako manje da, čime mi se manje da baviti. Tako da veliku ulogu su meni tu imali i moji učitelji, moji razrednici i neke meni važne odrasle osobe. Nakon nekako tog prvog osnovnijeg dijela obrazovanja, ta već srednja škola, mislim da je već mjesto gdje se možeš malo više profilirati. Tu već jesmo u nekoj fazi adolescencije gdje malo bolje poznajemo i svjesni smo sebe, svojih granica, kapaciteta čak, sposobnosti, želja. Tako da je mene nekako put zapravo poveo prema socijalnoj pedagogiji kao jednoj struji humanističkoj, pomagačkoj profesiji, nekako mislim da mi je prirodna ta njegujuća energija, nekakva energija koja brine, pomaže, tu je prisutna i uvijek su me zanimale te neke različite ljudske priče. Tako da nešto što je meni isto bilo jako važno, rekla bih da spada u aspekt neformalnog obrazovanja, kako sam iz zapravo manjeg grada,
Iz Bjelovara sam, nama su rijetko dolazili nekakvi ljudi iz kojekakvih udruga. Tako da pamtim te dvije tada studentice socijalne pedagogije koje su nama držale radionicu na temu razbijanja mitova o mladenačkim vezama, odnosno upoznale su nas s tim kakve su to nasilne veze, kako se, na što obratiti pozornost, koji su možda ono što sad mladi kažu red flagovi u odnosima. Tako da, eto, to je neki moj put gdje sam krenula istraživati fakultet. Upisala sam ga, završila ga, i zapravo sam relativno nedavno ispala iz tog sustava redovnog obrazovanja. Ono što je meni nekako bilo jako važno nakon završetka faksa je taj feeling da ipak nisam sama u tom svemu, da postoje još neki ljudi koji možda izađu s fakulteta i ne znaju baš apsolutno sve, pa je malo to isto nekako, bilo se teško pomiriti s tim, aha, gle me, sad sam opet na nekom početku. Tako da mi je jako puno značilo to imati gdje javiti se, imati gdje uključiti se u daljnje obrazovanje, tako da neki aspekti tog formalnog obrazovanja koje ja smatram ključnima za razvoj, da se vratim na pitanje, mislim da jesu želja za zapravo s tim stjecanjem znanja i vještina. Na prvom mjestu smatram da mora biti motivacija ipak nekako, ne? Ako nema nje, teško ćemo nekako ući i zapravo prionuti. Zatim smatram da je nekakav razvoj kritičkog razmišljanja tu jako važan. Zapravo ne samo primati, nego zaista biti s tom informacijom, provjeriti kako to nama leži, kako to nama sjeda. Je li to u skladu s nečim što je naša neka vrijednost ili to možda malo se sukobljava s našim interesima i vrijednostima? Pa mislim da je to dobro mjesto zapravo za malo još dublje uroniti, malo vidjeti, aha, gle, tu mi baš nešto nije kliknulo, idem provjeriti. Ono što dalje smatram nekakvim važnim aspektom je zapravo za razvoj mladih i ta socijalizacijska komponenta, neka komponenta stvaranja i odnosa. Smatram da je to iznimno važno ne samo tokom formalnog obrazovanja, već i dalje nekako na samom mjestu i radnom koje vas u budućnosti čeka. Tako da nekako rekla bih da su tu, da je to neki dobar miks ovih vanjskih i unutarnjih čimbenika koje nas čine više ili manje uključenim u taj neki dio formalnog obrazovanja. Eto, ne znam, jesam odgovorila na pitanje. Mislim da jeste i to jako sveobuhvatno, tako da mislim da jako ste to lijepo objasnili. Ja bih se nadovezala na dotične dvije studentice koje su vama došle u Bjelovar držati predavanje kao jedan oblik manje formalnog obrazovanja, odnosno neformalnog obrazovanja. Mislite li i zapravo u kojim situacijama i kako se baš to neformalno obrazovanje služi kao nadopuna formalnom obrazovanju, te čak ako mislite i ako biste nam mogli objasniti, može li neformalno obrazovanje biti važnije čak za razvoj pojedinca od formalnog obrazovanja? Super pitanje, je dosta teško, a pokušat ću odgovoriti. Dakle, mislim da se neformalno obrazovanje savršeno sljubljuje s tim formalnim. Nekako ne znam mogu li ih, jednu drugu ne mogu isključiti, jer razmišljam o tome sad da kroz formalno obrazovanje ipak dobivamo nekakvo specifično formativno obrazovanje koje nam itekako može služiti u smislu nekih tih osnovnih vještina i znanja koje nam dalje trebaju, barem u tom vidu, ne znam, javljene na koje kakve natječaje. Ali ako sam zainteresirana za neku dodatnu priliku za učenjem, onda smatram da formalno obrazovanje ne može pokriti to na onoj razini na kojoj bi možda ja osobno voljela. Tako da ako mene zanima nekakvo specifično područje, specifično stručno znanje, onda smatram da je neformalni oblik obrazovanja idealno rješenje za to. Opet nekak napominjem da ono ne bi po meni trebalo zamijeniti taj formalni oblik obrazovanja, već nekako ga tu nadopuniti, zakrpat, možda zapravo podebljati ono što sam čula negdje, osvijestila da me zanima, ajde idem to istražiti
kako to mogu dobiti, a da je u skladu s mojim potrebama. Tako da mislim da oba oblika imaju nekakve svoje prednosti i ograničenja, ali zato baš smatram da se međusobno jako dobro dopunjuju u smislu nekog proširenja tih specifičnih znanja i vještina koje su mi potrebne. Neki ovaj dio, smatram da neformalno obrazovanje itekako može dublje uroniti u temu koja me zanima, a ovaj formalni oblik mi zapravo kao da mi osvještava ono što je meni zapravo i treba. Kao eto, hodam po nekom mraku, pa mi to formalno obrazovanje malo osvjetljava taj put. Aha, gle, sviđa mi se, ne znam, ova kolibica u ovoj šumi, sad sve to malo slikovito, idem vidjeti što ima u toj kolibi i upravo mi je to neformalno obrazovanje koje će mi dozvoliti da maksimalno upoznam sve čari tog puta, eto, tako nekako. Dakle, mogli bismo reći da neformalno obrazovanje je način na koji osoba može približiti obrazovanje svojim potrebama i svojim željama uz to formalno obrazovanje. To me zapravo dovodi do sljedećeg pitanja koje je bilo, dakle, rekla bih da postoji svojevrstan trend, možete me ispraviti naravno ako se ne slažete, da imamo što veći pristup, individualizirani pristup svakom učeniku, prema njegovim potrebama, prema njegovim željama. Zanima me kako vi gledate na takvu individualizaciju učenja, i takav pristup koji je prilagođen baš svakom učeniku. Pa sad u nekom kontekstu i rada u školi, individualizacija je nešto što se možda formativno primjenjivalo više učenicima, primjerice s posebnim odgojno-obrazovnim potrebama. Sad tu govorim o učenicima s teškoćama, darovitim učenicima, primjerice učenicima koji ne govore hrvatski jezik, sad ću reći. Tako da tu nekako imamo taj dio gdje zapravo individualiziramo učenje potrebama učenika i to bi trebalo ići u tom smjeru, ja vjerujem, i za sve ostale učenike. Je li to u realnosti tako? Smatram da još uvijek nemamo dovoljno, rekla bih, možda i resursa. Zapravo imamo dosta velike razrede, dosta malo kadra stručnog. Škole broje velik broj učenika. Evo, nadam se da će nekakve buduće ideje možda ići više u tom smjeru individualizacije. Ono što ja mogu reći iz osobnog iskustva, mislim da je to i daleko iznad one razine na kojoj je bila kad sam ja, recimo, bila učenica. Nemam sada dovoljno stručnog iskustva da vidim kak je to primjerice bilo prije 10-20 godina, ali ono što čujem od kolegica i kolega je da stvarno je onako kako govorite, da se ide u smjeru zapravo rađenja programa koji je sukladan učenikovim potrebama. Ja smatram da je to vrhunsko rješenje. Ja se nadam da će ono zaživjeti u budućnosti na razini ono svakog učenika, jer smatram da ova ideja koju danas imamo, ne znam, ideja gdje svi moramo imati jako dobre ocjene iz svakog predmeta, gdje si odlikaš, baš onda ako ti svi predmeti idu jako dobro, mislim da se gubi taj moment da ne moramo biti svi za sve. Tako da se nekako svi priželjkujem i radi ovih zapravo učenika koji evo, možda će tek postati učenici u budućnosti, ali da ide u smjeru toga da ne moramo svi u svemu biti vrhunski. Tako ili ovaj dio ne možemo svi na jednak način učiti isti sadržaj. Ono što vidim kao rješenje jest ta individualizacija. Smatram da je to jako dobro rješenje. Je li to u Hrvatskoj? Smatram da nije na razini na kojoj možda je u nekim zemljama na koje se volimo ugledati. Međutim, evo, ja vjerujem da jesmo na dobrom putu, jer ono što mogu usporediti je moje iskustvo bivanja učenicom i ovo sada kako promatram, smatram da je to na nekom boljem putu, tako da eto, podržavam u svakom slučaju.
Htjela bih se sada osvrnuti malo više, možda čak i na vaše iskustvo. Rekli ste da ste radili u školama i da sad radite u, ako se ne varam, s početka osnovnoj jednoj školi. Možda ako nam možete podijeliti izazove s kojima se profesori suočavaju u promicanju učenika, možda koji ste čuli iz prve ruke, ali općenito možda koji su problemi za koje znamo da učitelji imaju. U kontekstu zapravo promicanja učenja učenika, ako je to nekako pitanje što sam ulovila, dakle smatram da je nekakav prva teškoća ili prva boljka učiteljima zapravo ta ideja da oni zaista moraju prilagoditi sebe, svoj stil, način poučavanja različitim stilovima učenja svojih učenika. Mislim da to je izazovan posao, jer zapravo svaki učenik ima neki svoj način na koji prima informaciju, na koju čak i vraća, što može zapravo biti izazovno nekako i učiteljima ako pokušavaju zapravo njima prilagoditi svoje metode i poučavanja. Ono što smatram da je nekakav izazov današnjeg doba jest pa i prednost. Dakle, učitelji definitivno nisu tu samo obrazovni radnici. Ja se volim nekako osvrnuti na to da su škole odgojno-obrazovne ustanove, tako da jedan dio tog rada zapravo ide u smjeru odgoja učenika. Ono što može biti potencijalan problem je da zaista na razini škola mogu primijetiti da je premalo onog kadra koji može tu biti podrška čak i učiteljima u smislu primjerice stručnih suradnika. Tako da, eto, koliko čujem, na velik broj učenika imamo zapravo malo stručnih suradnika. Ja se nadam da će i to ići u nekom boljem smjeru, jer, eto, bilježimo zapravo sve više učenika sa problemima i poteškoćama mentalnog zdravlja. Tako da mislim da se tu uloga učitelja i profesora doista nekako prelijeva, pa su oni u jednom trenutku jesu učitelji, pa su malo i roditelji, pa su malo i psihoterapeuti u kojem slučaju. Tako da te nekakve različite uloge iz kojih učitelji preskakuju, mislim da mogu dovesti i učitelje do mjesta gdje i presuše, pa smatram da nekako bi izazov je taj učestali burnout koji se događa zapravo kod prosvjetara. Već ono razmišljam i o nekim rješenjima, čujem da ih i ima. Sad potencijalno razmišljam kako je nekakva dobra ideja i supervizija učitelja, podrška i njima. Tako da sve nekako sve su raznovrsni problemi s kojima se nose učenici, ali i učitelji imajmo na umu, tako da ta neka nova energija koja se događa je neki izazov, rekla bih. Ono što je također izazov, zapravo vrijeme, kurikulum koji je dosta sveobuhvatan i malo vremena unutar kojeg se taj plan i program može odraditi. Pa baš zato, evo, prisjećam se kako te neke teme koje taman da otvoriš, a plan i program već zapravo nudi nešto drugo, već se treba ići na neko novo gradivo. Tako da smatram da to jesu nekakvi izazovi gdje su učitelji zapravo ograničeni nekakvim vremenskim prostornim okvirima, manjkom resursa, što može dovesti zapravo do poteškoća u promicanju učenja i kod učenika. Eto, nekako razmišljam i o tom nedostatku resursa. To može biti i materijala unutar učionica. Zapravo nisu sve škole na razini Hrvatske jednako opremljene, pa imamo i te ruralnije dijelove Hrvatske. Vjerujem da su oni možda i u većem nedostatku primjerice tih vanjskih suradnika koji povremeno krpaju taj neki neformalni dio obrazovanja. Tako da, eto, isto ne znam, ono što smatram velikim izazovom može biti i zapravo nekakva potencijalan rizik od tog burnouta, zapravo opterećenje dosta pojačano, velika su očekivanja
učenika od njih samih, velika su očekivanja roditelja od djece, ali relativno i razmjerno i učitelja od učenika za svoj predmet. Mislim da je to ta ideja, opet ću se vratiti na to, savršenstvo u svakom predmetu, ideja odličnosti i izvrsnosti, mislim da nas je dovela do toga da pokušavamo sa zapravo voziti auto koji je eto na rezervi, tak nekak to vidim. Nadam se da i te neke promjene koje se najavljuju i ta cjelodnevna nastava, evo ovoga, ne znam u kojem smjeru će to sve ići, ali primjećujem da je pritisak pojačan. Evo, nekako to vidim. Možda bismo se mogli osvrnuti i na učenike koji sami imaju problema sa motivacijom. Vi spominjete ideje poput više resursa pa zanimljivih materijala u učionici, čak i ova cjelodnevna nastava. Mislite li da su ovo možda neki dobri načini na koji možemo mi njih potaknuti da imaju veću motivaciju za učenje? Možda imate neka druga razmišljanja o drugačijim načinima motivacije? Pa razmišljam sad, evo odmah što mi pada na pamet da nešto jako zabavno, flashy, prekrasno, ali zapravo mislim da je stvar puno jednostavnija i možda je dobro otići par koraka čak i iza. Kad govorimo zapravo o motivaciji, ono što i nama odraslima i mladima i djeci može pomoći jest zapravo to postavljanje jasnih, ostvarivih i realnih ciljeva. Nekako sam dojma da dosta funkcioniramo na nekom autopilotu, posebno djeca i mladi. Tu je dobro nekako i uloga je nas djelatnika malo ih motivirati. Ajde vidi šta je tebi važno, ajde probaj to izraziti u nekakvoj rečenici koja bi mogla biti tvoj potencijalan cilj. E sad je isto tu važno da je taj cilj jako jasan, da je ostvariv, da je unutar kapaciteta. Može se sad dogoditi da si netko, ne znam, postavi cilj, do 20. ću biti milijunaš. Evo, sretno, ali velika vjerojatnost da ćeš se razočarati u smislu tog omjera koliko mogu, koliko želim. Tako da ciljevi trebaju biti konkretni i nekako dostižni. Ono što sljedeće vidim nekako kao važnim, je povezivanje s tim interesima. Tu je opet isto nekako i uloga nas odraslih da malo pronjuškamo, vidimo šta djecu zapravo interesira, zanima, roditelja također, a opet da nismo, moraš biti sad u tome savršen, pa ćeš sad i na sviranje, i na jezike, i na sport. I mislim da je jako važno pratiti potrebe djece, imaju nam oni šta reći, a posebno mladi. Dakle, kada učenje ima veze s onim što ih stvarno zanima, onda je veća vjerojatnost da će ta motivacija biti i veća, jača i duža na kraju dana. Ono što zanemarujemo često je taj dijalog i komunikacija. Dakle, djeca i mladi nam itekako mogu i imaju što za reći o vlastitim ciljevima, o vlastitim strahovima, željama, interesima. Tako da mislim da je važno da tu nekako i otvorimo perspektivu njihovu, pa i malo budemo više tu kao slušači, da se malo i te uloge izmjene, da im damo prostora da se izraze. Ono što vidim da ide na bolje i koristi se u formalnom obrazovanju, to je taj dio aktivnog sudjelovanja koji naravno da potiče motivaciju. Pa sad to mogu biti one neke metode koje često proizlaze iz neformalnih okvira. To su rad u grupama, rad na nekom vlastitom praktičnom projektu, pa tak možda izmjena nekih uloga, ajde sad ti budi profesor, učitelj, ispredaj nešto. Mislim da je taj dio kada na više različitih razina primamo informaciju, dakle, da bismo nešto prezentirali, onda itekako trebam prvo to istražiti, pa mi to treba sjest, pa moram razumjeti, pa ću uključiti ovaj dio kritičkog promišljanja, pa jel to sad ima smisla što sam rekao ili pročitao.
Tako da to su sve neki način na koji motivacija može zapravo djelovati i ojačati. I naravno, mislim da je nekako korištenje različitih materijala, pa i tehnologije. Mislim da živimo u vrijeme kada su nam ti materijali itekak dostupni. Mladi zaista bolje reagiraju na interaktivne alate i resurse, tako da mislim da je neka dobra kombinacija ovog novog i starog zapravo jako dobar recept za uspjeh, eto. Spomenuli ste, to jest, mislim da smo već ustanovili da imamo jak, da te velika važnost se mora pridodati i kritičkom razmišljanju. Osim samih učenja činjenica, moramo znati, to jest moramo naučiti mlade kako kritički promišljati. Htjela bih čuti možda još više, osim, kao što ste već rekli, i rad na projektima, rad u grupama, na koji način i koje još tehnike, metode mislim da mogu biti efikasne u razvijanju kritičkog razmišljanja mladih? Pa definitivno, evo, nekakvo otvaranje dijaloga, zapravo mislim da je to nekako ono, vrlo jednostavno, lako, povremeno se zanemari. Dakle, to jesu nekakva pitanja otvorenog tipa, da nije ono da ili ne pitanje, već želim čuti, evo, kako ti to vidiš. Druga neka metoda bi mogla biti i debatiranje, jel? Gdje ne moramo nužno vjerovati u ono stajalište koje zastupam, ali idem vidjeti što mogu izvući iz toga. To je neka ideja debate, da zastupam stav koji nije nužno moj, ali idem vidjeti kako i što. Isto tako, nekakva metoda koja je meni vrlo draga je rješavanje problemskih situacija. To je, funkcionira na način da imamo nekakav prikaz slučaja, situaciju. Mislim da se to može ukomponirati u velik broj predmeta ako govorimo o formalnom obrazovanju. Pa kak biste vi kao grupa ili ti u paru ili ti sam, kako biste vi to riješili? I otvaranje naravno i diskusije nakon. Isto tako, evo sad razmišljam o tim diskusijama i razgovorima na primjerice nekom satu hrvatskog jezika gdje se obrađuje nekolektivno djelo. Mislim da je to sve jesu mjesta gdje zapravo potičemo razvoj kritičkog promišljanja. Ono isto što smatram važnim jest da i mi nekako mislimo izvan okvira, pa i vidimo što se sve nudi. Dakle, postoje te neke i kreativno-ekspresivne tehnike i metode gdje se može raditi na razvoju kritičkog promišljanja, primjerice kreiranje tih nekih grupnih priča možda, kroz, ne znam, asocijativne karte. Mislim da se itekako može biti kreativan, jeli, u tom pristupu. Ono što jedino možda kao neka premisa važno imati na umu je imam šta čut od tebe, evo, ili od te djece, ili od tih mladih. I baš biti tu i baš biti zainteresiran, jer mislim da ta zainteresiranost otvara dijalog. Eto. Stvarno imate, moram reći, jako puno zanimljivih ideja. Mislim da su i stvarno jako, jako dobre. Voljela bih možda da se i u mojem obrazovanju više takvih stvari spominjalo. Zanima me možda ako je izvor takvih ideja iz neki projekt ili inicijativa na kojem ste vi sami sudjelovali, baš razlogom da promičete učenje kod mladih. Ako da, molim vas, podijelite, objasnite o čemu se radilo. Pa evo, sa zapravo Hrvatskim debatnim društvom jesam sudjelovala kao i shadow trainer zapravo na Erasmus Plus projektu Mind Playground. Zapravo tu smo imali ideju učenja onih koji podučavaju djecu i mlade kako razvijati kritičko mišljenje kod mladih. Moram priznati da sam u ulozi trenera tu i dosta naučila i od sudionika i od zapravo voditeljica. Tu smo imali te same debate i te neke kreativnije kao igre gdje smo promicali razvoj kritičkog promišljanja. Ono što bih isto nekak izdvojila je da jesam i sami neki svoj mali projekt napravila u svojoj učionici. Nazvala sam ga Inkluzitija. Zapravo radim u posebnom razrednom odjelu s djecom s problemima u ponašanju. I naša neka ideja je bila
kroz mali projekt razvijati te neke životne vještine kod učenika, tako da primjerice kako bi se snašao u XY situaciji. Tu smo imali, ne znam, pa čak smo, kad smo, primjerice, ideja nam je bila ajmo pripremati nekakve recepte, kuhat, pa što misliš, zašto se ovo tijesto diže kad se peče? Pa to sve jesu isto nekakvi načini na koji potičemo djecu da zapravo malo promisle stvarima koje se događaju oko njih. Ne moraju nužno biti velike stvari, da tako kažem. Doslovno, u kuhinji puno toga možemo naučiti, otkriti. Evo, to mi je nekakva isto neki moj mali projekt s kojim sam malo sa svojom dječicom radila na razvoju i tih životnih vještina i kritičkog promišljanja. Jesam sudjelovala i kao sudionica na nekoliko Erasmus projekata. I sve su mi to nekako vrijedni alati gdje evo i sad i dan danas i vjerojatno u budućnosti, ako ne i zauvijek, do svog nekog kraja radnog vijeka planiram se uključivati u takve aktivnosti. Zaista, zaista vrijedi. Čini mi se da kod takvih programa je jako važno i čuti što kaže druga strana, odnosno, na primjer, ta djeca ili ostali sudionici u Erasmus Plus programu. Pa me zanima kako vi gledate na to pitanje evaluacije i procjene učinkovitosti obrazovnih programa i takvih manjih projekata. Pa sad baš razmišljam kako procijeniti učinkovitost ako nemamo jel evaluaciju i kako da ja znam da li mi ova aktivnost u nekom najjednostavnijem aspektu aktivnost, da li mi ona ima smisla Ona ako nema nisam smisla. provjerila sa učenicima, sudionicima ili kime god. Tako da smatram da ako ja želim da ono što radim ima smisla i da je kvalitetno i da ima rezultata, onda definitivno hoću napraviti evaluaciju. E sad, ona može biti x različitih stvari. Primjerice, u nekom formalnom aspektu ona mogu biti evaluacija i procjena učinkovitosti, mogu biti neki rezultati ispita, mogu biti povratne informacije od učenika, mogu biti generalne nekakve ocjene stopa, ne znam, opravdanih, ne, sad već ono idem u širinu, ali ono što hoću reći je da evaluacija je prema mom mišljenju nužna ako želim raditi smisleno. Mislim da itekako imam šta čuti od onih kojima sam ja nešto ponudila. Meni je jako važno provjeriti jesi li ti dobio od mene ono što sam ja pretpostavila da ćeš dobiti. Pa tak smatram da onda je te evaluacije ne moraju nužno biti oni neki krajnji procesi i krajnje aktivnosti, već ju je važno nekako kontinuirano primjenjivati kroz cijelo trajanje. Da li je to sad neki program, projekt, učionica i tako dalje. Ja mislim da je evaluacija procesna jednako važna kao i ova zapravo kojom želimo provjeriti učinkovitost. Još bi sad, kako se polagano bližimo prema kraju, započela jednu, recimo, zadnju temu koju bi pričala malo više, a to je budućnost, odnosno kako sve izgleda dalje. I rekla bih kako živimo u svijetu u kojem stvarno imamo promjene koje se događaju na dnevnoj razini skoro, moramo, ja bih rekla, da se moramo usredotočiti na to kako da naučimo nekoga da cjeloživotno uči i da cjeloživotno ima bude sposoban adaptirati se za te promjene. Pa kako mislite na koji način se to može odvijati razvijanje takvih kompetencija kroz obrazovni sustav? Pa nekako ono što ću ponoviti, već sam spomenula tu nekakvu osobnu motivaciju. I dojma sam da tu jesmo i mi nekakvi odrasli koji možemo potaknuti tu motivaciju, ali ako je ona intrinzična, onda itekako imam kompetencije za to cjeloživotno učenje. U formalnom obrazovanju za vrijeme, ne znam, trajanja tog dijela i perioda života, motivacija može biti različita. Primjerice, dobra ocjena, ne znam, baka će mi dati džeparac ako dobijem peticu,
pohvala i tak dalje. Onda se dogodi dio života kada tih vanjskih motivatora možda i nema toliko. Sad govorim uvjetno rečeno, možda nema toliko, ali onda vjerujem da kada govorimo o cjeloživotnom obrazovanju i učenju, vjerujem da to više dolazi negdje iznutra. Tako da osim te nekakve motivacije smatram da treba biti, ne znam, mogu li to nazvati kompetencijom, ali biti otvoren za neke nove ideje i biti otvoren za prilagodbu. To što ste sad rekli, dakle živimo u doba kada su promjene na dnevnim razinama ekstremno velike. Onda ono što sam usvojila prije 10 godina vjerojatno neće biti, neću reći relevantno, ali da, neku ruku i to. Moram imati ideju toga da je moja dužnost i odgovornost provjeravati je li ta informacija koju ja plasiram dalje i dalje relevantna. Nekakva treća komponenta što smatram da je velik resurs u tom dijelu razvoja kompetencije za cjeloživotno učenje je to povezivanje s drugima i suradnja s različitim ljudima, zato što evo ja se nekak osvrćem na neki svoj osobni primjer. Mislim da upravo taj neki networking moment te može dovesti nekim novim resursima, informacijama i perspektivama za koje možda uopće ne bi niti čula, znala. Tako da mislim da je jako važno imati to neko svoje pleme, osoba koje možda dijele nekakve interese, vrijednosti i želje. Jer informacije u nekom trenutku života prestanu biti ovako servirane fino, evo možeš otići to provjeriti. To se ne događa. Moraš ili jako dobro istražiti ili ti se može dogoditi, kao što se meni x puta dogodilo, ej, jesi vidjela ovu edukaciju, ajde škicni, prijavi se ako te zanima. Tako da ja to smatram, pa rekla bi da je kompetencija biti povezan sa drugima. Ovoga, i nekakva zadnja kompetencija je možda to kritičko promišljanje koje zapravo uključuje analizu, evaluaciju i razumijevanje tih informacija koje dobivam. Ako nemam sposobnost kritičkog promišljanja, teško je da će to meni cjeloživotno učenje negdje sjesti i ostati. Mislim da upravo te informacije koje najduže žvačemo mogu itekako puno toga donijeti. Rekla bih da paralelno s ovom cijelom idejom toga da se dakle, svijet neprestano mijenja, sve se više, možemo reći, tehnologizira, mislim da smo to primjer, naravno, pokazatelj možda, najbolji bio ipak i COVID koji moramo spomenuti. Što mene zanima i o čem bi sad voljela pričati je kako vidite, kako možemo podržati učitelje i nastavnike, kako da oni razviju vještine koje su njima potrebne da podučavaju djecu u takvom suverenom svijetu. Super pitanje. Ja bih tu nekako krenula, automatska mi je pomisao kontinuirano stručno usavršavanje učitelja i je profesionalni razvoj. Smatram da je važan, neupitno je. Dakle, sad kad govorimo i o toj digitalnoj transformaciji, mislim, eto, Zoom i Teams i sve to nešto ušlo i u sustav odgoja i obrazovanja, sad vidimo zapravo obrazovanje više niti ne ovisi toliko o fiksiranom mjestu u školi, ali ono se u nekom trenutku događalo i od kuće. Ali ono nekako što mi sad sekundarno pada na pamet je ta nekakvo trajno mentorstvo. Mislim da sam imala pa veliku sreću, pa možda to je taj dio neke želje za učenjem. Dakle, biti okružen ljudima koji su spremni podijeliti ono što znaju s tobom. Tako da nekako, kako podržati učitelje i nastavnike, mislim da jedni drugi možemo jedne druge podržati. Ali ono što isto mi zvoni kao nekakva dobra ideja, mislim da sam isto već spomenula, nekakvo supervizijsko praćenje i podrška učiteljima. Kako da njih podržimo, kako da oni hendlaju zahtjevno vrijeme, vrijeme promjena, vrijeme brzine, vrijeme
koje zapravo je iznimno novo. Isto nekako bi se osvrnula i na taj dio tehničke opreme i infrastrukture, što smatram eto, nekako zaista važnim, da bismo koristili sve te alate koji su mogući, onda zaista trebamo imati nekakvu adekvatnu opremu. Opet nekako, kad govorim o podršci učiteljima, nekako bi završila s ovim dijelom i tog osnaživanja. Opet bi se vratila na to, zato što učitelji danas moraju i tu su i pružaju emocionalnu podršku djeci i mladima, tako da jedino onaj koji je podržan može davati dalje tu istu podršku. Pa mislim da nekako, da nas je ta digitalizacija nekako malo i odvojila jedni od drugih, ali imam dojam da osvještavamo i u nastavi i ovako, generalno, koliko nam je možda ta komunikacija, bliskost, suradnja, zapravo važna. Ok, s jedne strane imamo to biti informatički digitalno pismen, ali s druge strane i dalje imamo tu komponentu koja je dosta svevremenska. Kako biti u kontaktu jedni s drugima, kako biti ranjivi i biti podrška i biti jednostavno tu. Mislim da jesmo u nekom doba velikih izazova, tako da ono što vidim zapravo kao jednim rješenjem je biti nekako ljudski u tome svemu, topli. I to me zapravo dovodi do, možemo reći, finalnog pitanja koji je u vezi toga zapravo predikcija. Što će biti budućnost? Hoće li budućnost biti to da djeca sve češće imaju satove preko Zooma? Hoće li sve češće imati zadaće koje šalju online? Ili hoće li to ipak se zadržati na nekoj ljudskoj razini uživo? Što vi mislite? Možda ću podijeliti neku svoju evo, želju. Mislim, ono što definitivno smatram da bi moglo biti, jest ono čemu smo već pričale, to je nekakva individualizacija obrazovanja. Nekako vidim da će tehnologija možda moći omogućiti i lakše prilagođavanje nastavnog sadržaja svakom učeniku. Kako bi zapravo svatko uspio na onoj razini na kojoj može najbolje što može. Sad ovaj dio digitalizacije tehnologije malo me iskreno i brine i plaši i u isto vrijeme mi je fantastično, a s druge strane, evo ne znam, na nekom smo možda tankom ledu, hoćemo li se zadržati na površini ili propasti. Smatram, evo, odmah razmišljam i o toj, ne znam, koje kakvim umjetnim inteligencijama. S jedne strane, možemo si dozvoliti korištenje, pa možda će i olakšati, ali što će nama to donijeti? Odnosno, gdje ćemo tu energiju preusmjeriti? Voljela bih da ona negdje i onda ode, jel? U smislu inovativnosti i kreativnosti. Evo, ja nekako to vidim da se itekako može dogoditi. Da, evo ne znam što će biti, ja nekako predviđam da ćemo ići u tom smjeru individualizacije i eto, toj kombinaciji nekakvog novog digitalnog doba, isto tako očuvanju tog dijela kako učiti, kako komunicirati, surađivati, eto, i biti u nekoj suradnji. Znam da sam obećala da će ono biti zadnje pitanje, ali evo sad ste me motivirali i stvarno bih voljela čuti vaše mišljenje i o dakle, umjetnoj inteligenciji i umjetnoj inteligenciji koja se koristi u školama. Zanima me, dakle, kažete da pretpostavljate da će doći do ipak nekakve suradnje između učionice i digitale, to jest umjetne inteligencije. Veliki problem s kojim se susrećemo je da djeca to koriste kako bi varali, kako ne bi pisali sastavke ili eseje za sebe. Kako mislite da to točno izgleda? Koliko je to problem s nastavnicima? Tu se opet vraćamo na to koliko su oni informirani o umjetnoj inteligenciji, da uopće znaju je li esej
njihov ili od djece. Kako vidite još taj problem, ako možete kratko komentirati? Ja sad se smijem jer eto iz nekog primjera itekako se vidi kada je ta jesen napisao neki robot, neki algoritam, neki chatbot, ali da, mislim da ćemo tu trebati neka nova rješenja. Smatram da to može biti dobar alat, primjerice, evo ja razmišljam kako je nekoć bilo sve vrlo, vjerujem, zastrašujuće kada je došao internet, pa smo odjednom mogli sve pretraživati online, nismo više morali toliko u knjižnice. Smatram da bi taj alat mogao poslužiti u nekom tom smislu gdje potražiti informaciju, ali evo, da radi stvari umjesto nas, to mi je, tu se nadam da će doći do nekog rješenja. Jer evo sad o čem razmišljam. Razmišljam da je vrlo lako konzumirati tu svu tehnologiju, teško je producirati, kreirati sadržaj iz nje. Ako će se dogoditi nešto gdje ja mogu koristiti dio toga da bih producirala nešto svoje inovativno i prekrasno, onda zašto ne? Ali ja, ako samo ja gutam informacije i uzimam, a ne dajem ništa za uzvrat, e onda sam u problemu. Tak ja to nekako vidim. U redu, hvala vam puno. Evo sad za kraj, dala bi vam još zadnji put reći da nam kažete možda ako želite reći, sumirati nešto ili neku glavnu poruku koju želite reći kako učenicima, tako učiteljima, evo neke finalne misli koje želite s nama podijeliti, kakve god one jesu, pozivam vas da ih sad kažete. Pa svima nekako želim poručiti da je u kojoj god da ste trenutno fazi, ok je tražiti podršku, posebno od odraslih, ok je ne znati sve stvari na svijetu, ok je da ne možete sve najbolje, ali nekako je moja poruka za sve da što god da jesi trenutno, najbolje si trenutno što možeš i to je ok. Mislim da ova ideja izvrsnosti je velik dvosjekli mač, tako da nađi nešto svoje i uživaj u tome. U redu, hvala vam puno, evo stvarno na jako ugodnoj i lijepoj informativnoj spikavnici. Evo pozvala bih Ivonu sada da prestane snimati.